A gost vijesti je Tvrtko Jakovina, historičar i profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Profesore Jakovina, najprije dobrodošli u program Al Jazeera. I evo za početak, kako biste ocijenili poruke danas upućene sa obilježavanja godišnjice vojnopolicijske akcije Oluja? Pa ja bih rekao da su poruke vrlo slične porukama koje smo gledali zapravo svih prethodnih godina. Prošla godina je bila izuzetak zbog toga što su došle ili bile vidljivije jake geste od potpredsjednika iz srpske kvote u hrvatskoj vladi, gospodina Miloševića i Srpske demokratske samostalne stranke, i odlazaka nekih od ministara koji su, kao ministra Medveda, koji su bili poznati po svom sudjelovanju u šatoraškim akcijama u prethodnom razdoblju na mjesta stradalih Srba. Dakle, to su bile snažne geste. Na te geste je i ove godine bilo se podsjetilo. Međutim, mi smo se zapravo vratili u standardni obrazac i ja bih rekao da sve ovo što ste u dosadašnjem tijeku vijesti istaknuli je zapravo standardna priča. Dakle, s jedne strane, Oluja doista jest bila legitimna akcija za oslobođenje zemlje. S tim su se pokrenuli mnogi procesi u regiji. I s druge strane, sve ovo što je bilo spomena oko poteza predsjednika Republike, zapravo smo podvukli da ovdje nema nikakvog pravosuđa i nikakvog osude za ono što se događalo od prije 25-6 godina ili prije 30 godina, niti zapravo da to trebamo očekivati. I to ne mislim da vrijedi samo za Hrvatsku, vrijedi i za ostale zemlje. Evo, pomenuli ste potpredsjednik vlade, Boris Milošević, prošle godine bio u Kninu, ove godine nije. Šta je njegov dolazak prošle godine promijenio? E sad, kakva se poruka šalje ovogodišnjim nedolaskom? Pa gledajte, ne bih rekao da se šalje zapravo posebna poruka. Možda bi bilo bolje da je bio i ove godine. Možda bi bilo bolje da su neki od istaknutih HDZ-ovaca bili na mjestima stradanja Srba, s obzirom na sve ono što je ova zemlja u proteklih 30 godina proživljavala i retoriku koju je vodila. Mislim da bi to imalo pozitivno djelovanje, jer drugih velikih akcija zapravo nemamo. Međutim, zapravo se ništa ne događa, jer koalicija vodeće srpske stranke i vodeće desne stranke u Hrvatskoj i dalje postoji. Tu se ništa nije promijenilo. Promjene koje se događaju su spore, možda nisu u krivom smjeru. Moj veći je problem da je pitanje jesu li one reverzibilne. Bojim se da jesu. Vratit ćemo se na ovu tvrdnju da za Hrvatsku Oluja jeste veličanstvena pobjeda, oslobođenje okupiranih područja, što je nesporno, je li? S druge strane, evo ponavljamo, Srbije doživljavaju kao plan etničkog čišćenja. 26 godina kasnije, kako se tumači prošlost? Jednako kao i prije 26 godina. Dakle, mi u tom smislu nismo doživjeli ni jednu promjenu interpretacije, niti je došlo do promjena u političkim elitama, i to ne možemo ni očekivati zbog toga što vodeći političari u jednoj i u drugoj zemlji na onome što se dogodilo 1991. odnosno 1995. godine zapravo baziraju jednim velikim dijelom i vlastiti opstanak na vlasti. Dakle, vi ne možete očekivati da će doći do nekakvih stvarnih poteza poslije ovih gesta koje su se dogodile. Tih gesta je bilo i ranije. Te geste su se isprike na različitim mjestima zbivale puno puta, jako puno puta u različitim konstelacijama političkima. Međutim, kao što vidimo, one ili nisu do kraja zaživjele, ili nisu postale više od gesta, ili zapravo nisu bile niti izgovorene da bi bile više od geste ili geste u jednom trenutku. Dok je takvo stanje, ne možemo očekivati da će se bazični odnosi prema odnosu na prošlo promijeniti. U Srbiji je jučer održan skup, kakav se uvijek događa, uz prisustvo
kompletnog državnog vjerskog vrha, gdje su ponovljene također slične one stvari koje smo čuli i prošle godine, i prije 10 godina, i prije 15 godina. Dakle, svakako da ti ljudi mogu osjećati duboku traumu zbog toga što je skoro 200.000 ljudi otišlo. Međutim, dok se ta slika ne spoji sa činjenicom da je 170.000 Hrvata ili ne Srba otišlo iz Krajine 1995. godine, 91. godine, dotle zapravo ćemo ostati na ove dva paralelna kolosijeka koja još uvijek imamo. Dakle, za jedne bi trebalo osvijestiti da rat u Hrvatskoj nije započeo 1995. godine, a za druge bi trebalo početi važiti da patnja i potpun jedan strah kakav je vladao u Hrvatskoj 1991. godine nije više isti 1995. godine i da jedna i druga strana treba u tom smislu pogledati se u zrcalo, što zapravo nismo do kraja vidjeli. Učinjene su određene geste, ali od gesta mi trebamo doći do stvarne politike. Za sada te stvarne politike, politike koje će stvari promijeniti, mislim da taj trenutak još nije ovdje. I evo za kraj, kako tumačite obrazloženje hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića nakon što je dodijelio odlikovanja među ostalim i nekim jedinicama Hrvatskog vijeća obrane? Sinoć se učinilo da su poruke koje je poslao pomirljivoga tona, danas čini mi se nešto drugačije. Pa ja ću vam podvući ono što sam rekao. Dakle, teško da možete očekivati. Dakle, ovdje je problem zato što je neke od neočekivanih poteza izgovorio kandidat koji ne bi mogao biti opisan kao desničarski kandidat, dakle predsjednik koji nije izabran na toj platformi, i to je zapravo jedina stvar koja, ja bih rekao, u ukupnoj hrvatskoj politici posljednjih 30 godina ovu sliku magli. Vi ovdje niste vidjeli ni jedan potez koji je suprotan u onome što smo gledali ovih prethodnih 26 godina. Dakle, nema odgovornosti za ono što se dogodilo u vrijeme rata. Često to nema ni u drugim zemljama. I imate crno-bijelu sliku, imate te narative koji opstaju, i zato kažem, sve geste koje su se dogodile prošle godine su dobrodošle geste, ali one su geste i ne puno više od toga, i bilo bi loše ako bi one ostale tu samo zbog toga što je na dijelu ovako izražena koalicija između HDZ-a i SDSS-a. Hvala vam lijepa, hvala puno za odgovore, pojašnjenja. Naš gost bio je Tvrtko Jakovina, historičar i profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu.